Ja sam Sandra Ćurić, dolazim iz Doma za starije osobe Maksimir. Ja sam zajedno sa svojim kolegicama izradila jedan rad koji se zove Utjecaj multisenzornih stimulacija na osobe oboljele od demencije iz perspektive stručnjaka. Ovo radi? Radi. Evo, ovih dana smo imali za čuti o Alzheimerovoj bolesti i o drugim demencijama i u pravilu čuli smo što demencija nosi i odnosi od pacijenta. Istraživanja nam pokazuju da su emocije zadnje koje pacijent gubi, odnosno možda nikada ne izgubi. Mi smo htjeli vidjeti da li nam emocije mogu poslužiti kao alat za komunikaciju, odnosno medij, kada je pacijent u dubokom stadiju bolesti, odnosno kada on više verbalno ne komunicira. Stoga smo u Domu za starije osobe Maksimir proveli kvalitativno pilot istraživanje. Cilj istraživanja bio je ispitati utjecaj multisenzornih stimulacija na emocionalno stanje osoba s demencijom iz perspektive stručnjaka. Metoda istraživanja bio je kvazi eksperiment. Praćena su emotivna stanja kao što su tuga, veselje, ljutnja, uznemirenost, zadovoljstvo, smirenost i opuštenost. Multisenzorne stimulacije koje smo provodili u prvom redu bile su vizualne. To su bile projekcije slika dobro poznatih oboljelima, ugodnih boja, odnosno bolesnici su mogli znati što se nalazi u tim projekcijama. Nadalje, vizualne smo komparirali sa auditivnim. Također, auditivne stimulacije sačinjavale su relaksirajuće glazbe, zvukovi iz prirode također poznati, klasična opuštajuća glazba i glazba starogradske pjesme. Naime, tu smo se vodili biografskim metodama, odnosno detektirali smo što su to oboljeli u svom ranijem životu, odnosno prije dok su bili zdravi, preferirali slušati, odnosno koju vrst glazbe, koji tip glazbe. Uz te dvije stimulacije dodali smo još i taktilnu. Znamo da je dodir moćan oblik komunikacije. Tu smo se vodili, odnosno bazirali se na bazalnoj stimulaciji, strogo poštivajući privatnu, odnosno javnu zonu dodira. Ovdje ne mogu da se ne zahvalim gospođi Gordani i gospodinu Zorislavu Šojatu, koji su nam puno pomogli pri izradi svjetlosnih projekcija. Istraživački problemi koje smo pratili bili su utvrditi emocionalno stanje osoba s demencijom tijekom multisenzornih stimulacija i utvrditi razlikuje li se emocionalno stanje tijekom različitih vrsta stimulacija. Pretpostavili smo da će se emocionalno stanje tijekom multisenzorne stimulacije češće biti procjenjivano kao ugodno, a rijeđe kao neugodno, odnosno da će se uvođenjem sve većeg broja stimulacija novih sve rijeđe javljati neugodne emocije. Što se tiče sudionika, njih je bilo 6, prosječne dobi 88 godina, sve su ispitanice bile ženskog spola i bolovale su 4 gospođe od vaskularne demencije i 2 gospođe od Alzheimerove demencije. Provedba istraživanja. Istraživanje je provedeno kontinuirano kroz 9 tretmana, 3 puta tjedno, kroz 3 tjedna pod istim uvjetima. Znači, mi smo za to istraživanje uvijek osigurali iste uvjete, iste stručne radnike koji su boravili sa ispitanicima, istim redom smo im pružali stimulacije, tako da je doista bilo sve kontrolirano.
Rezultate koje smo dobili su da su ispitanici tijekom stimulacije češće iskazuju ugodne emocije kao što je veselje, zadovoljstvo, smirenost i opuštenost. Dodavanjem zvuka uz svjetlosne projekcije, odnosno uključivanjem i bazalne stimulacije, sve su češće izražavane ugodne emocije. To nam dokazuje i ovaj graf, odnosno trend rasta ugodnih emocija. Ovdje na prvom grafu vidimo samo svjetlosnu projekciju, dok taj trend, kako uvodimo više stimulacija, trend emocija raste. Također to možemo vidjeti i ovdje, znači komparacija svih triju stimulacija dovodi do ugode, odnosno trenda rasta ugodnih emocija. Sada ću vam pokazati jedan kratki video zapis kako smo mi to radili, odnosno sve tri stimulacije, vrlo je kratak, pa evo obrajat ću paralelno govori. Ovdje imamo gospođu koja je sklona umjetnosti, ona je odmah krenula pričati kada je vidjela projekcije slika. Ovo je kombinacija vizualno i auditivno, također možemo zamijetiti, to su sve osobe koje su u dubokom stadiju demencije, ali kretnje tijela nam označavaju koliko da se osjećaju ugodno. I ovdje primjenjujemo taktilni dio kod gospođe koja je također u dubokom stadiju demencije, koja govori vrlo osko, odnosno rabi. Sad ću stat. Naime, stala sam iz razloga jer smo i mi tu ostali iznenađeni i svi smo i mi stali u tom momentu. Zašto? Kada smo provodili to istraživanje, pripomenula sam da je gospođa u dubokoj demenciji, koristila je mali fond riječi. Gospođa je bila u pravilu uvijek, mogu reći, negativistički raspoložena, ali kada je čula taktove pjesme koju je jako voljela u mladosti, gospođa je mogla otpjevati pjesmu. Tako da je to nas jako iznenadilo. Ona je pri tom pjevanju, odnosno pri ti, izražavala vrlo, vrlo ugodne emocije. I ono što također što moram naglasiti, upravo pojava tih ugodnih emocija nama su dalje olakšala rad. Naime, kada bi mi došli, i naravno ta gospođa je zaboravila i da smo mi to provodili i što je ona slušala u datom momentu, i kada bi mi neku od medicinskih intervencija, odnosno intervencija iz zdravstvene njege, htjeli provoditi, naravno da gospođa je uvijek rekla ne ili pokazivala da ona to ne bi, ali kad smo primijenili bazalnu, odnosno taktilnu stimulaciju i kada smo joj pustili ugodne te zvuke pjesme koje ona slušala, ona je se u potpunosti promijenila u datom momentu i nama je bilo lakše izvesti neku od naših intervencija koje smo u tom datom momentu morali napraviti. I kao zaključak bi rekla da multisenzorne personalizirane stimulacije znatnije utječu na izražavanje ugodnih emocija kod dementnih korisnika. Svrha multisenzornih stimulacija je da maksimiraju udobnost kod oboljelih korisnika u kasnijim stadijima demencije. Na temelju detaljnih biografskih podataka potrebno je organizirati multisenzorne stimulacije koje će pobuditi ugodne emocije. I evo, vrlo drago mi je da je kolegica prije mene spomenula dobar primjer prakse kao što je Snoozle Room, koja doista svojom vrhunskom tehnologijom može pomoći nama koji smo svakodnevno u radu sa dementnim bolesnicima da pobudimo te pozitivne emocije koje će prvo njima pomoći jer će se osjećati zadovoljnije, smirenije, bolje, a nama će olakšati naš rad u smislu provođenja određenih intervencija. Hvala na pažnji.